U Zagrebu je dodijeljena nagrada Dražen Petrović. To je godišnja nagrada Hrvatskog olimpijskog odbora za mlade sportaše i ekipe za postignute izvanredne sportske rezultate. Ova nagrada ustanovljena je 9. rujna 2006. godine, a prvi puta dodijeljena je godinu kasnije. Ove godine dodjela nagrade Dražen Petrović poklopila se sa obljetnicom osnutka Hrvatskog olimpijskog odbora. Nakon 17 godina, ove godine laureati su dobili i bistu Dražena Petrovića, rad akademskog kipara Nevena Bilića. Evo još jedna u nizu nagrada Dražena Petrovića, nagrada mladim perspektivnim sportašima koji su ostvarili zapažene rezultate za Hrvatsku. Novina je ta što smo od danas, u stvari od ovog puta, počeli uz plaketu dijeliti i statuu, kao što vidite, Dražena Petrovića. Ideja je nastala da se uz tu plaketu daje još na većoj važnosti toj nagradi koja nosi ime našeg sportskog velikana. Pošto smo sve nagrade na neki način digli na jedan nivo, imaju svoju statuu, imaju svoj nekakav oblik, neko značenje jako, a red je onda da jedan sportaš, kao što je to bio Dražen, ima svoju nagradu i u obliku statue. Sportaši koji će to dobiti, mladi naši perspektivni sportaši, nadam se da će tu nagradu shvatiti kao poticaj za dalje, a i da će jednog dana oni postati nekome uzor i biti ti koji će privlačiti svojim rezultatima, svojom izvedbom sportskom, mlade u sport. U početku kad sam krenula u rad, mnogi su zamjerali. Bilo je kritičara, a upravo su me oni motivirali da ja idem dalje. Ovog časa, 31 godina poslije Draženovog odlaska, mislim da je sve napravljeno onako kako je on želio. Ništa mu nismo dodali, mladi mi ostavio putokaz da bez rada, bez ljubavi prema poslu kojem radiš, nema uspjeha. I to smo ovom zadnjom utakmicom u cijeli svijet nas je vidio kako smo poslali poruku iz naše zemlje, od naših ljudi, i to moramo njegovati. Imamo dosta planova, vidjet ćemo taj igrani film na kojoj razini će biti. Tako da moramo biti unutra, ali ne bih htjela otkrivati. Imamo za mene, ako ćete me pitati, uz ovu utakmicu još jedna stvar, da što je naša banka izdala zlatnik Draženov na euru, srebru, zlatu i bronci. To je za povijest. Jedino Marija Jurić-Zagorka i Dražen imaju za sad. Ali mislim da je pravi put da počnemo cijeniti naše veliko blago od sporta, znanstvenosti, muzike, bilo čega. Sami sebe da cijenimo. Mene tragedija nije vratila nazad. Mene je tragedija napravila boljom osobom. Da od ljudima razmišljam drugačije, jer znam Draženov odlazak da nema povratka, da ga ne mogu. Ali kad sam čula sve te ljude kako pričaju o Draženu, to me je natjeralo na rad. Možda ne bi imala snage da toliko sve napravim. Ali uvijek morate imati iza sebe narod. A to nije jednostavno. To je Draženova zasluga, jer kupiti ljubav naroda je nemoguće. To morate ostvariti svojim odnosom prema čovjeku i poslu kojem radite. Mislim da je to najveća pobjeda u svom tom radu i koja je mene održala na životu. Znam puno o njemu, iako sam rođena nakon njegove smrti, nažalost nakon njegove karijere bogate, znam jako puno o njemu i roditelji pričaju, znate, mislim, on je ipak legenda hrvatskog sporta, tako da mislim da priča o njemu nikada neće nestati. Iskreno, ja sam tamo došla kao prvoplasirana na svijetu i uvijek mi je ono u podsvijesti bilo to zlato i to, ali treba se za to izboriti. Na kraju je cura koja je imala tek 5. rezultat u svijetu zapravo osvojila to srebro, oborila sve osobne rekorde, tako da bila je jako dobra borba do kraja. Uvijek prije tog starta 800 vas je strah, nisam smjela izgubiti više od 3 sekunde, ali na kraju evo dobila sam ovo zlato, uspjela sam se fokusirati na tih 800 i još isfiniširati, to je bilo odlično. A iskreno, od svih trenutaka što se tiče nakon osvajanja tog naslova, najljepše, nekako najstresnije mi je bilo preuzeti medalju, ta podjela i ono slušanje himne, znate, krenu vam jednostavno suze dok čujete lijepu našu i ono, svi ljudi vas gledaju, svi vam se dive na neki način i slušaju vašu himnu.
to je vjerojatno bio najljepši trenutak. Ja sam imao čast da sam kao mlad, kao dijete imao priliku gledati Dražena i tu zlatnu generaciju i sjećam se jako dobro kada je Split bio prvak Europe i ne samo jednom i kada smo imali dočeke u Splitu, sjećam se ulice gdje sam ja živio, da je to bilo, to je jedna od glavnih ulica ulaza u Split, da su to bile tisuće ljudi koji smo čekali njih kako prolaze i dolaze, a hoću reći samo taj naboj košarkaški koji je tada vladao, a koji je bio biti pogonjen, srce svega toga je bio Dražen, jedan veliki motor, jedna energija, jedan sportaš koji je praktički sebe dao toliko u taj sport da je sport poprimio neke njegove obrise, a onda sa samim njime, s njegovim izlaskom na to prvo evropsko, pa onda američko tržište, uvjetno rečeno, dakle najbolji evropski košarkaš koji je došao u Ameriku, jedan koji je razbio taj takozvani stakleni strop koji je postojao što se tiče sportaša koji dolaze iz Europe, koji je praktički otvorio vrata u najprestižnijem košarkaškom natjecanju i lizi u svijetu svim brojnim europskim košarkašima nakon njega, a ja sam 10 godina i proveo u Americi, pa sam imao prilike razgovarati s tamošnjim ljudima i koji god pratio malo više košarku ili pratio sport općenito, znao je recimo da Dražen dolazi iz Hrvatske, a u vremenu kada od 10 Amerikanaca koji ste pitali za Hrvatsku, njih od 10 nije znalo i nije čulo za Hrvatsku tada. Jel? Tako da onim godinama mlade države kada je svaki sportski uspjeh značio puno više od samog sporta, tada je Dražen bio onaj koji je nosio naš barjak, koji je bio prvi i koji je uistinu napravio velike stvari za naravno za košarku, ali za sport općenito, i po njemu se praktički je zabilježena cijela jedna sportska era i vjerojatno će to tako ostati u povijesti, jedinstvena era. Moje ime je Lucija Nikolić Malora i bavim se taekwondom. Bavim se već 10 godina i najveći uspjeh mi je drugo mjesto na europskom prvenstvu. Pa evo, upravo sam krenuo u srednju školu, gimnaziju Tituša Brzovačkog, a moja želja je jednog dana nastupiti na olimpijskim igrama i naravno baviti se taekwondom. Roko Cetina, Biko Mlatac, Juraj Brkić i Niko Bandov ispraćeni su na Kretu kao 14. nositelji, a onda su eksplodirali. Nizali su pobjede i u finalu svladali Španjolce 21-19. Roko Cetina proglašen je i najkorisnijim igračem turnira. Prije svega htio bih se zahvaliti Hrvatskom olimpijskom odboru što su prepoznali naš rezultat i samim time dodijelili ovu nagradu. Također Hrvatskom košarkaškom savezu što nas je podržavao tokom svakog koraka ovog puta i trenerima, stručnom stožeru na odličnoj atmosferi i podršci i podijeljenom znanju. A ja vas molim da pozdravite Lanu Špirelju, Anu Čukušić i Mariju Maglicu. Na juniorskom su prvenstvu Europe u Osijeku osvojile zlatno odličje u gađanju malokalibarskim pištoljem na 25 metara i srebro u disciplini trio. U kategoriji muških ove godine imamo dva dobitnika. To su Matija Legović biatlon i Roko Farkaš atletika. Matija Legović prvo je osvojio europsko zlato u mas startu u Poljskoj, a dva tjedna kasnije okitio se juniorskim srebrom u sprintu u Estoniji. A prije par dana stigle su i senzacionalne vijesti iz Lime iz Perua. Roko Farkaš, svjetski je juniorski prvak u skoku u dalj. Mladić iz Nedelišća, po sportskoj struci zapravo desetobojac, skočio je u kvalifikacijama 8 metara i 15 centimetara, probio se na treće mjesto svih vremena u Hrvatskoj, a onda u finalu uz malo previše vjetra otišao do 8.17. Htio bih se zahvaliti Olimpijskom odboru za dodijeljenu nagradu. Također zahvaljujem svim trenerima, prijateljima i roditeljima koji su me podržavali. I mislim da će ova nagrada samo biti vjetar u leđa za daljnje pobjede i trud. Velika mi je čast biti danas ovdje među nagrađenima ove prestižne nagrade Dražen Petrović. Želio bih se za početak zahvaliti Hrvatskom atletskom savezu na nominaciji za ovu prestižnu nagradu. Nagrada ove godine ima poseban značaj zato jer bi Dražen ove godine napunio 60. rođendan. Za Dražena sam čuo još kao klinac od roditelja i od brata kojega je obožavao, ali nažalost nije bio rođen u njegovo vrijeme. Hvala Hrvatskom olimpijskom odboru što je prepoznao moj rad, trud i talent, te što danas mogu govoriti kao najbolji mladi sportaš Hrvatske. Vaša neizmjerna podrška, ali naravno podrška obitelji, roditelja, trenera.
su tri stvari koje su mi donijele svaku medalju i uspjeh. Siguran sam da ćemo se idućih godina veseliti mladim hrvatskim sportašima, a i hrvatskim sportašima općenito. Hvala. Iz istog kluba kao i Roko, iz Varaždinske Slobode, kod istog trenera Patrika Koščaka raste i razvija se još jedna atletska zvijezda. Svjetska juniorska prvakinja u sedmoboju, Jana Koščak, 5807 bodova, drama do posljednje discipline i taktička pobjeda protiv Švicarke. Povijest je već ispisana, a nama ostaju snovi da će Hrvatska u budućnosti biti velesila u višoboju, najtežoj atletskoj disciplini. Ovo je bilo danas meni prekrasno, iskreno jako lijepa svečanost. Sviđa mi se to da se sve vrtilo oko sporta, oko mladih sportaša, oko nadolazećih olimpijskih igara. Sve, uglavnom, sport je bio highlight, tako da to mi se jako sviđa i evo, ovo priznanje je naravno čast. Ministar se osvrnuo i na uspjehe hrvatskih sportaša na olimpijskim i paraolimpijskim igrama. Svi oni koji su bili i olimpijci i paraolimpijci koji su predstavljali Hrvatsku na ovim igrama u Parizu su za nas zlatni. To kažem zato što svi oni koji su imali čast pod hrvatskim barjakom i hrvatskom stijegom se natjecati i promovirati vrijednosti i sporta i lijepe naše u svijetu su uistinu posebna dodana vrijednost hrvatskom sportu. Imali smo rezultate, ja bih se usudio reći, više nego dobre, jako dobre. Pazite, 7 medalja olimpijskih, 4 paraolimpijske medalje. Kad pogledate to u kontekstu, u odnosu na broj stanovnika i tako dalje, mi smo četvrti u Europi. Dakle, i dalje smo sportska nacija. Ono što možda posebno raduje, recimo, za olimpijske i paraolimpijske igre posebno, a što možda se zanemaruje, to je da smo mi ove godine imali 100 sportaša koji su predstavljali Hrvatsku. Pazite, sama činjenica doći, uspjeti, dakle, kroz natjecanja, stvoriti, imati normu za natjecanje u raznim disciplinama je strahoviti uspjeh sam po sebi. Mi smo, dakle, imali 30-40% sportaša ovaj put više nego prije 4 godine. I to je upravo ono što je bitno, dakle, da širimo tu bazu, da stvaramo što više mladih sportaša. A evo, imali smo priliku i danas gledati ove sve mlade nade hrvatskog sporta i kad pogledate neka od njihovih imena koji su već sada uistinu pozicionirani i koji su prepoznati kao neko ko će biti jako, jako važan hrvatskom sportu, ali ono što se kaže da ne stavljamo pritisak na njih, oni su premladi, nek se samo oni bore, trude, daju sve od sebe, a ja sam siguran da će uspjesi koji će oni postići itekako govoriti za sebe u godinama koje dolaze.